Dragi gledatelji, srdačan pozdrav. Korupcija dolazi s desna, s lijeva, iz političkog centra. Šteta koju uzrokuje mjeri se u milijardama. I dok se građanima serviraju ideološke teme iz prošlosti, neki kradu, novac i budućnost. U labirintu smo. Ostanite s nama. Jeste li na ulaz u klub Dragana Kovačevića morali ostaviti mobitel? To nije pitanje na koje ćete dobiti odgovor. Hvala vam. Samo se nadam da su ga dočekali, da će mi sad biti dobro. Netko ako je 10 godina u mirovini, on će izgubiti 120.000 kuna. Dolazili su mu predsjednici, ministri, suci. HNS koji ga je ustoličio u koaliciji uvijek s vladajućima. Sve to čini se prvom čovjeku Janafa dalo osjećaj sigurnosti da može, kako pišu mediji, skupljati stanove milijune. Da može kupiti ono što se ne prodaje, grobno mjesto u Aleji Velikana. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam pitao na vladi sve ministre ko je ovdje bio u klubu. Tri ministra koja su to javno kazala su rekli da su bili. To je za mene bila prva informacija. Gledajte, ja ne znam što ljudi misle ili što se očekuje. Pa kako mislite da bi ja kao predsjednik vlade znao gdje ko od njih ide na ručak, na večeru, s kim se druži? Već sam ranije napomenuo da sam bio nekoliko puta u klubu. Ja sam bio u tome klubu dva puta. U nekoliko navrata bio sam u tom navedenom prostoru u Slovenskoj 9. Kad je u tom klubu bio aktualni predsjednik Republike Hrvatske, gospodin Milanović, kad je bio bivši predsjednik, gospodin Mesić, pa ja sam bio znati željan da ja malo vidim kakav je to klub. Koliko se sjećam, nisam bio u klubu za vrijeme lockdowna, već sam ranije napomenuo da cijeli život poznajem gospodina Kovačevića. Ono što zanima sva tijela koja se bave ovim pitanjem, ukoliko ih u bilo kojem trenutku bude nešto zanimalo, ja ću biti spreman na to odgovarati. Ali neću, ali ono što sigurno neću učiniti je zabaviti hrvatski javnost takvim detaljima. Pa ja mislim što je vi o tome. Ma šta mislite, da sam oduševljen? Tko je sve bio u kontroverznom klubu, lista se svakim danom povećava. Za sada je poznato da su osim ministara tu dolazili predsjednici, odvjetnici, novinari, političari svih boja, suci. Ja živim tu 100 metara dalje i u tom klubu sam bio, pa cijenim jedno 4 ili 5 puta u zadnjih recimo 5 godina. Pa ja sam bio više puta jer je direktor Janafa moj inače prijatelj, pa na kraju bili smo u istoj stranci svoje vremeno. Posljednji put sam bio ove godine za staru godinu, u poslijepodnevnim satima, nisam tamo čekao novu godinu. Išao sam sa suprugom iz grada i pozvao me moj prijatelj Stanko Šarić. I došao sam tamo, bilo jedno vrlo zanimljivo šaruliko društvo. Zato što je to bilo vrijeme lockdowna i zato što me zvao prijatelj iz Dalmacije i bilo je puno hrane koju je trebao baciti jer nije mu kome dati. Jeste li na ulaz u klub Dragana Kovačevića morali ostaviti mobitel? To nije pitanje na koje ćete dobiti odgovor. Hvala vam. Zbog čega? Pa jeste li? Zato što jednostavno je to moment koji nisam u stanju i ne želim dijeliti sa hrvatskom javnosti. Ja nisam ostavljao mobitel. Ja vam inače mobitel, s mobitelom ide ni spavati, da tako kažem. Ne odvajam se nikad od njega. Sam se sjetio, dakle, mi smo tamo otišli, to vrlo uzak krug ljudi, na dan kada, to je bilo 2 dana nakon potresa. Slučaj Janaf činio se samo još jednom u nizu korupcijskih afera, ali pretvorio se u prvorazredni politički skandal. Gospodina Kovačevića nisam poznavao, tad sam ga prvi puta i vidio. Bilo je ugodno društvo i sve normalno.
gospodin Kovačević i ja smo u rodbinskim odnosima, to niti u jednom trenutku nisam skrivao, s obzirom da Janaf kao tvrtka nije u mom portfelju, niti sam utjecao na izbor čelnika Janafa, niti sam planirao utjecati. Dakle, niste imali zajednički interes vi, ministar Aladrović, da Dragan Kovačević ostaviš Janafa, možda uvijek? Nema komentara. Zašto nemate komentara? Zato što je jednostavno svaki komentar vuče drugi komentar, a hrvatska javnost se evo već desetak dana zabavlja stvarima za koje držim da su ispod svake razine. Evo, to će biti moj komentar. Istina, manje je bitno što se jelo i pilo i kako se zabavljalo u klubu Dragana Kovačevića. Pitanje svih pitanja je tko je i kakve poslove sklapao i dogovarao, jer istraga svakog dana otkriva nove milijune i stanove. Prema informacijama koje cure iz istrage, nije se Dragan Kovačević samo rješavao mobitela, nego i milijuna koje su pronađeni u garaži njegovog prijatelja u Samoboru. Odakle medijima sve ove informacije? Recimo jutros da je 1 milijun eura nađeno u nekom autu koji je pripadao Draganu, pa ga je dao prijatelju na čuvanje. Odakle, ko ima tu informaciju? Samo dva izvora, policija i DORH. S obzirom da je DORH u ovom slučaju zainteresiraniji, ja sumnjam na DORH. Predsjednik Milanović svakog dana trudi se objasniti hrvatskoj javnosti tko što treba, a tko što ne smije znati u istrazi. Iz dana u dan sukob s premijerom sve je žešći. Znam, baš da sam ja nervozan, to ne bih rekao. Što se tiče bjesnoće, ne daj Bože, to je još jedna zarazna bolest. Dosta nam je COVID-19. Ja se nadam da je on dobro, jer kad neko dobije bjesnoću, onda su to vrlo neugodni simptomi. Imamo sad premijera koji ne zna ništa. Martin u Brisel, Martin iz Brisela. Martin Sugom Zagreb, Martin Bum. Dakle, premijer to mora znati. Recite, čega se bojite? Možda da premijer ne obavijesti osobe koje su pod istragom? Premijer to ne smije znati. Premijer to ne smije znati, to su temeljni demokratski uzusi. Ako bi to premijer znao, onda bi stvarno bili opravdani prigovori da premijer, odnosno da politika sudjeluje u kreiranju nekih pravosudnih procesa. Privođenje direktora Janafa unijelo je nervozu kod mnogih osoba iz političkog i javnog života. Dragan Kovačević 8 godina bio je na čelu jedne od najprofitabilnijih državnih tvrtki. Na to mjesto došao je po političkom ključu iz kvote HNS-a. Ovo je pitanje cjelokupnog ekonomskog podizanja morala čak ove zemlje. Jer ovo sve što je napravljeno, to je napravila hrvatska pamet. U vrijeme njegova mandata pokazat će istraga Kovačević i njegove tvrtke skupit će prema dosadašnjim saznanjima čak 8 stanova. Koliko mu je u tome pomogao prvo optuženi Krešo Petek, vlasnik tvrtke Elektrocentar iz Ivanić-Grada, koji, kako se sumnja, Draganu Kovačeviću na Martinje 2019. predao gotovo 2 milijuna kuna mita. Prijatelj obitelji Kovačević i bivši predsjednik danas javnosti poručuje. Iznenadilo me, ali i čovjek je izašao sa jednom torbom u jedan prostor, pa izašao bez te torbe, a niko nije pogledao šta je u torbi, zar tamo nisu mogli biti slavonski kuleni, tamo nisu mogle biti kobasice, šta je sve moglo u tome biti. Pred USKOK-om je težak posao, oči javnosti uprte su u njih. Mnogo je pitanja, mnogo optužbi, zašto se čekalo 10 mjeseci, hoće li pasti još koji kapitalac. Ono što za sada znamo jest da je Dragan Kovačević iz Remetinca tužio Janaf zbog ukidanja povlastica. Znamo i to da mu grobna mjesta u Aleji Velikana na Mirogoju, koja mu ni po čemu ne pripadaju, nitko više ne može oduzeti. A sada priča o sasvim drugčijim ljudima. Ivana i Zoltan bili su umjetnici, poznata imena u svijetu televizije i filma. I sin Roman krenuo je njihovim stopama. Sve do ga nije zaustavila nesreća. A ono što se događalo nakon toga, bez obzira na to jeste li znali ili niste, nikoga ne ostavlja ravnodušnim. Čovjek je bio svjetskog razmišljanja, uvijek je bio pristojan, zaista ono, mislim, nikad nije bilo dosadno s njime ovdje.
ali je to što je uvijek znao puštati muziku jako glasno. Tako da kad bi ja nešto radila sa svojim roditeljima, uvijek bi imali muziku u pozadini. Volio je saditi ljute papričice, skupljao ih je. Najveći prijatelj, njih dvoje, Dion išao, pa Vragec je bio, uvijek su bili zajedno. Jučer, 11. srpnja 2020. godine, u 21.20, 40-godišnjak je upravljao osobnim automobilom marke Nissan zagrebačkih registarskih oznaka. Te ulaskom u desni zavoj izgubio je nadzor nad vozilom i sletio s kolnika. U prometnoj nesreći smrtno je stradao 40-godišnji vozač, a tijelo je prevezeno u Zavod za sudsku medicinu i kriminalistiku. Sljedeće jutro došla je policija meni na vrata, odnosno ispred dvorišta, jer mi smo prvi susjedi. I nažalost su nam saopćili da je Roma nažalost poginuo u prometnoj nesreći. I tu počinje priča o Romanovu kraju. O mladiću iz Zagreba, o uglednoj umjetničkoj obitelji Vlkov Wagner. Majka Ivana bila je poznata redateljica. Sa Ivanom sam studirala, mi se znamo od tada. Dakle, prošla sam i njezino rođenje sina i vjenčanje i odrastanje tog djeteta. Nasmijale smo se 2000 puta, rasplakale smo se stotinama puta. Sinkronizacija crtića je redateljski posao i ona ga je u najboljem smislu riječi radila, jer nije samo poznavati materiju, nego poznavati ljude, ne? I voljeti svoj posao, ona je to sve imala. Onda se prolista u glavi, onako, lista glumaca. Ona je radila, dakle, posao koji nas zapošljavao. Dakle, u tom smislu je davala. Nama je bilo sjajno jer ona je imala sluh za sinhronizaciju. Ona je imala taj duh, to veselje, tu radost, tu igru. Prepoznavala je i znala izvući iz nas ono što je htjela najbolje. Dobila je javno priznanje da je ovo najbolja sinhronizacija u Europi i da je daleko nadišla original. Otac Zoltan Wagner bio je televizijski i filmski montažer. Zoltan je bio onako samozatajan i tiha osoba. Ljubav prema psima i njezina i Zoltanova, pa na kraju i Romanova, jer su doista bili obitelj koja je beskreno, strastveno voljela pse. I to ih je odvelo i na izložbe sve moguće evropske, svjetske, išla je u Ameriku, dobivala nagrade i tako dalje. I ona ih je odvela, cijelu obitelj je odvela ih je iz Rockefellerove u tu novu kuću, nije nova, ali je kuća sa okućnicom, ne? Samo zbog toga da bi i psi imali ravnopravni životni prostor. A onda je Ivana prije 5 godina doživjela moždani udar. Godinu poslije i drugi. Jedan film radila pripremu, drugi je snimala, treći je montirala, četvrti je išla do postprodukciju, ugovore. Mislim, suludo, ja ne znam kako je to ona sve skupa stizala. I naravno, takav život uzme cijenu. Jedino sam si zapamtila Romanovu rečenicu koju smo bili na sprovodu Ivane kad mi je rekao, nije vas dugo bilo. Evo, vidite što govori to o nama. Nije vas dugo bilo. A mislila sam, dečko ima curu, sad to sve ide svojim putem, što ću mu ja? Suprug Zoltan do posljednjeg dana brinuo se o nepokretnoj Ivani. Malo tko je znao da se i sam teško razbolio. Zoltan nije došao na sprovod. Jedino bio Roman sa tom svojom curom i spustio je male figurice peseka koje su oni imali unutra na ljes. Mi smo se čudili kak Zoltana nema, ne? Ali smo mislili, dobro, normalno, šok je, čovjek je možda po tabletama, nešto, niko nema pojma da je bolestan. I onda nakon 3 tjedna, bam! 3 mjeseca nakon Ivanine smrti, u 60. godini, iznenada i brzo odlazi Zoltan Wagner. U leksikonu Hrvatske radiotelevizije ostaće zapisano. Diplomirao na Akademiji dramskih umjetnosti u Zagrebu. Radio za različite programe, zabavni, dokumentarni, dječji i obrazovni i emisije Plodovi zemlje, Kropop rok, Hrtić hitić, Briljantin, Crno-bijelo u boji. Montirao više desetaka igranih i TV filmova, drama i serija. Te više od 50 dokumentarnih filmova. Dobitnik više nagrada za montažu.
još su negdje u našim sjećanjima dok smo mi tu, a onda nema ni nas niti njih. I tako to ide. Je, život je more, valovi gore dole, jedan beskraj i jedno zauvijek. Nakon smrti roditelja, Romanu ostaje samo baka koja živi u Novom Sadu. Prije godinu dana umire i ona. Nije imao od rodbine nikog u Zagrebu, u Hrvatskoj. Ne mogu reći da je bio sam. Imao je zaista prijatelj, ima prijatelje. Upravo ta činjenica da nema rodbine u Hrvatskoj bila je razlog što je Romanovo tijelo više od 2 mjeseca bilo u Zavodu za sudsku medicinu. Nije bilo nikoga od rodbine tko bi ga preuzeo i platio troškove pogreba. Nama neko mora doći, znate, otkud, jer mi ne znamo ko je taj pokojnik, o kom se radi, koga on ima. Mi smo prisiljeni njega ostaviti u spremniku, u frižderskom prostoru, dok se ne nađe neko ko će ga pokopati. Znači, rok ne postoji? Ne, i to je nama najveći problem. Znate, nama popravak jedne ove sekcije frižiderske, dolje lani smo imali takav slučaj, jer dugo su ostajali posmrtni ostaci, košta 60-70 tisuća kuna. Sve to moramo mi sami iz svojih sredstava. Koliko bi još dugo Romanovo tijelo ležalo u zavodu da se nisu pojavili prijatelji koji su objavili što se s Romanom dogodilo i potražili pomoć za njegov pokop? Jednu gospođu iz Bosne ležala nam je tu 2 godine, ja mislim 3 mjeseca. Kod nas je toga godišnje, recimo, takvih slučajeva bar 30-ak. Vijest o Romanovoj smrti zatekla je obiteljsku prijateljicu i Romanovu kumu Gordanu koja živi u Americi. Da sam ja znala prije, ja bi se sama bila pobrinula oko toga, oko njegovog pokopa. Meni je bilo strašno žao čuti da je on umro, a da nitko nije znao sve ovo vrijeme. Ja sam Romanova krštena kuma koja živim u Americi. Ne znam zašto se nije saznalo prije o njegovoj smrti. Kad se znalo njegovo ime, gdje je živio, po svim tim dokumentima moglo se onda pronaći da ima grobnicu, da su roditelji pokopani tamo. Da se nisu pojavili prijatelji, Romanovo tijelo u nekom trenutku završilo bi u zajedničkoj grobnici. Kad se zna ko je on, nema nikog, onda ide na gradski trošak. Znači, to plaća grad, pospreme pokojnike, jer mi nemamo problem za mjesto za skladištenje tolikog broja ljudi. Ja bih prvi najrađe da to postoji, da se nekako utvrdi princip rada, hodogram ponašanja u takvim situacijama, samo mi nismo ti koji to može, na to može utjecati ili to možemo riješiti. Romanovo tijelo nije završilo u grobnici bezimenih. Pokopan je u obiteljsku grobnicu na Mirogoju, uz majku, oca, baku, djeda. Samo se nadam da su ga dočekali, da će mi sad biti dobro. Želim vjerovati da im je bolje tam gore. I nadam se da su sad skupi. Cijela obitelj je tužno završila, nestala. Meni je strašno teško. Ja nemam djecu, meni je Roman puno značio u životu. Fale. Ja se osjećam strašno kriva, kao kuma, da nisam mogla učiniti više za njega. Neka moj pokoj duši nek počiva u miru. Ali u ovoj priči stvar ne završava crnilom i deprom i beznađem, jer se na sreću pojavila grupa ljudi na tom Facebooku, eto, ono, hvala Bogu, nečem dobrom služi,
našli su se, oformili su se, pozvali su ljude na solidarnost, skupili su novce i spasili su Romana da ne završi u nekom grobu za bezimene. I na neki način su zaokružili tu priču sa ipak nadom u ljudski rod da ima još humanosti, ima ljudskosti, ima prijateljstva, čak i kad ljudi više nemaju. Velika im hvala. U Hrvatskoj je teško boriti se s administracijom, birokracijom. Zakone i pravilnike često ne razumiju ni oni koji ih donose. Tomislav Pavošević, diplomirani inženjer elektrotehnike, odlučio se boriti, pronašao rupe u zakonima i uspio. Bio je jedan od onih koji je sa 60 godina dobio otkaz, ali jedan od rijetkih koji se u sudaru s pravnom državom uspio izboriti za svoja prava. Ja nisam htio zažmiriti i okrenuti leđa. Da je tko drugi isto bi ja reagirao, ali ovdje sam bio ja u pitanju. A priča Tomislava Pavoševića iz Požege počet će otkazom. Ja sam radio u Hrvatskom Telekomu i dobio sam otkaz ugovora o radu, poslovno uvjetovani otkaz, na svoj 60. rođendan. To je bio problem, jer sam bio u tom trenutku zaštićena kategorija radnika i po zakonu o radu poslodavac je mogao dati otkaz jedino uz suglasnost radničkog vijeća, a oni to nisu tražili. Tužio je poslodavca i sam se uključio u pravnu bitku. Na sudu je morao dokazivati već poznate činjenice, pa čak i crtati. Ja sam svima pokazivao ovu vremensku crtu. Značilo je da što je to bio nezakonit otkaz, jer ja sam na svoj rođendan bio stariji od 60 godina. Dan ranije sam navršio 60 godina. Ja sam bio najstariji u grupi, a najstarija osoba ima prednost da ostane raditi. Ja sam imao uzdržavane članove obitelji, drugi nisu imali. Spor je dobio, ali za Tomislava Pavoševića počinje nova borba. Piše da je otkaz nezakonit i da se sve vraća u stanje kao da otkaza nije ni bilo. Znači, oni su mene, bili su mi dužni isplatiti sve plaće koje nisam dobivao 3,5 godine. Jel? Morali su me prijaviti na mirovinsko osiguranje, platiti ove doprinose, sve kao da sam dobivao plaću. U brutom iznosu je bio dug oko 650.000 kuna. Ključno je, poslije će se ispostaviti to da je Pavošević za vrijeme radnog spora otišao u mirovinu. I mirovinski mi je izdao rješenje da moram vratiti mirovinu. 200.000 kuna. To sam ja znao, nije to bilo ništa novo. Ja sam znao da to moram vratiti. Pavošević je državi trebao vratiti isplaćene mirovine, a poslodavac Pavoševiću za ostale plaće i izgubljene godine radnog staža. Po zakonu o porezu na dohodak, kod takvih nekih isplata koje idu unazad za takve slučajeve, isplatitelj, poslodavac mora koristiti potvrdu porezne uprave o iskorištenosti osobnog odbitka i poreznih stopa. Jer ako ste iskoristili osobni odbitak na neki dohodak, onda vam se kod te isplate računa sve se, cijeli iznos se mora oporezovati. Nemate nikakvu neoporezivi dio, olakšicu i bilo šta. Tako mu je poslodavac htio isplatiti plaće bez poreznih olakšica. Ja nisam prihvatio da mi isplate plaću sa tom potvrdom u kojoj je bilo navedeno da sam ja iskoristio osobni odbitak i ostalo na mirovinu. Jer sam ja mirovinu vratio, morao vratiti cijeli iznos. Ja bi izgubio 40.000 kuna na tome. Proučavao je zakone, pravilnike, odluke, išao od vrata do vrata sve dok nije dokazao da ima pravo. 40.000 kuna poreznih olakšica uspio je dobiti. Nalazimo se ispred Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje, podružnica u Požegi. Nakon svega Tomislav Pavošević u 64. godini podnijeće zahtjev za mirovinu. Onda sam tražio da mi izračunaju novu mirovinu. I oni su mi izračunali mirovinu na 1000 kuna manji iznos. Meni su oni izračunali mirovinu 4600 kuna, a sad mi je 5600.
Bio je uporan i žalio se, donosio im potvrde, odluke, opet dokazivao da pogrešno računaju. Greška je u tome što su oni mene promatrali kao da sam se zaposlio za vrijeme trajanja mirovine, dok sam bio u mirovini, kao da sam se zaposlio. A ja se nisam zaposlio, nego sam vraćen po sudskoj presudi zbog nezakonitog otkaza. Na kraju ga je saslušala jedna zaposlenica u Mirovinskom zavodu u Osijeku i shvatila o čemu je riječ. I ona uzela to računati i kaže, joj pa da vidite, imamo grešku u sustavu. Nije teško izračunati koliko bi zbog te pogreške bio zakinut. To je bilo znači za 24-25 tisuća kuna bi do sad bio oštećen, ali to bi bilo trajno jer bi to bilo za uvijek. Netko ako je 10 godina u mirovini, on će izgubiti 120 tisuća kuna. A oni taj program imaju najmanje 20 godina u mirovinskom. Najmanje 20 godina. U Hrvatskom telekomu su u zadnjih 15 godina otpustili oko 8 tisuća radnika. Od toga je bilo najmanje 60% ih je vodilo sudski spor. Od toga je sigurno 100-200 ljudi otišlo u mirovinu. I bili su u istoj situaciji koji ja. Mnogo je zakona, pravilnika i odluka proučio. S puno se administrativnih i birokratskih nepoznanica susreo i zna da je teško ovu kompliciranu priču razumjeti. Ne radi se to svjesno. To je nesnalaženje. Oni nisu znali o čemu se radi. Pa ja sam imao problema sa svojom odvjetnicom. Da sam se s njom malte ne posvađao, što nije htjela to prihvatiti. Izgleda da morate biti potkovani od njih samih koji to pišu, ta rješenja. Jer sva ta rješenja, recimo mirovinskog, one vam imaju rok od 15 dana, morate se žaliti. Ako propustite žalbu, nema više gotovo. Sve svoje sporove na kraju uspio dobiti. Danas posebno upozorava one koji su nezakonito otpušteni. To su vam oni koji su za vrijeme trajanja radnog spora otišli u mirovinu, pa su morali vratiti dohodak od mirovine. Pisao je ravnatelju Mirovinskog zavoda i Poreznoj upravi, pučkoj pravobraniteljici, tražio da se pogreške isprave. To je nemoguće da sam ja prvi i jedini. Ja sam prvi koji sam to primijetio i koji sam uspio to istjerati. A njih ima tisuće. Možete komotno računati u zadnjih 20 godina da ih ima na tisuće. Zato je njegova priča upozorenje onima koji bi se sutra mogli naći u istoj situaciji. Tomislav nam je pokazao da iz labirinta izlaz uvijek postoji, a vi pišite nam. Pratite nas na društvenim mrežama, na našem Facebooku, na YouTube kanalu. Pratite nas i na multimedijskoj platformi HRTi. Budite s nama i za tjedan dana.